U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Divni sveti Ante, toliko proslavljeni svojim bezbrojnim čudesima, bio si neizmjerno sretan kad se na svoje ruke primio Gospodina u liku djeteta. Isprosi i nama od njegove dobrote milost života po volji Oca Nebeskoga. Sveti Ante, ti si milosrdno pritjecao u pomoć bijednim griješnicima, kao što si onda gledao na proslavu Boga i spasenje onih koji su te molili, a ne na njihove krivice, tako i danas ne gledaj na naše krivice, nego na prošnje koje ti upravljamo. U znak zahvalnosti obećaj im ime svih onih koji te časte, osobito s 13 utoraka tebi posvećenih, da ćemo unaprijed više nastojati oko provođenja života prema evanđelskom nauku i pomaganja siromaha, koje si toliko ljubio i ljubiš. Blagoslovi ovo naše obećanje i isprosi nam milost ustrajati u njemu sve do smrti. Amen. O slavni sveti Ante, svemogući je Bog po tebi i mrtve ponovo u život vraćao. Molimo te, zamoli ga da i danas probudi naše duše iz nemarnosti na gorljivi kršćanski život. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O dobri sveti Ante, preko tebe se mudrost Božja u svetoj crkvi na izvanredan način očitovala. Zagovaraj nas kod Gospodina, nek rasvijetli naše duše svjetlošću nebeskih istina. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O milostivi sveče, Gospodin je uvijek pripravan pomoći Tvoje štovatelje u njihovim nevoljama. Zamoli ga nek i nama priteče u pomoć u sadašnjim nevoljama. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O silni sveti Ante, već si od mladosti s Božjom pomoći naučio pobjeđivati paklenog neprijatelja.
Zagovara i nas kod Gospodina, nek nas čuva i brani od sotonskih napasti i nasrtaja. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Očisti sveti Ante, odlikovao si se izvanrednom krijepošću anđelske čistoće. Zagovara i nas kod Gospodina, da nam pomogne duše zablaćene grijehom nečistoće, što prije oprati istinskim kajanjem i sakramentom svete ispovjedi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O nevini sveti Ante, nebeski liječniče, po čijim zagovoru Gospodin tolikim bolesnicima vraća zdravlje, zamoli ga neki nas ozdravi od zlih navika i štetnih navezanosti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O plemeniti sveti Ante, vjeni pratioče, zauzmi se i za nas pred Gospodinom, neka mu se i mi dopustimo voditi po uzburkanom moru ovog života i dovesti u luku vječnog spasenja. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O ljubezni sveti Ante, Gospodin je po Tvom posredovanju mnoge osuđenike oslobodi od njihove propasti. Isprosti nama oproštenje grijeha, osobito onih koje i nas vode u vječnu propast. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O pravi čudotvoče sveti Ante, Tvojim je zauzimanjem Gospodin slomljene i zamrle udove oživljavao. Zamoli ga nek oživi i zamrle udove crkve i one koji su od nje otpali, nek ih i povrati. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O brižljivi sveti Ante, s pomoću Tvoga zagovora toliki nalaze izgubljene stvari. Zagovara i nas kod Gospodina, ako izgubimo njegovu milost i prijateljstvo, nek izgubljeno što prije nađemo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O mili sveti Ante, Tvome se moćnom zagovoru utječe i mlado i staro, i Bog im po Tebi pomaže. Evo i mi, nevoljnici, dolazimo k Tebi. Zamoli Gospodina, neki nas učini svojom zahvalnom djecom. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O darežljivi sveti Ante, vidiš da se nalazimo u nevolji. Vrebaju nas mnoge opasnosti i životne zamke. Smjerno te molimo, zagovara nas pred Gospodinom, nek nas od njih očuva i oslobodi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. O predragi sveti Ante s prijestolja slave, kojom te je Gospodin nagradio, poslušaj naše molitve, svojim moćnim zagovorom izmoli. Nek nam milosrdni nebeski Otac neprestano pomaže živjeti po njegovoj volji. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Moli za nas, sveti Ante. Da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se.
Crkvu Tvoju, Bože, neka razveseli zavjetni spomen svetog Ante, Tvoga priznavaoca i naučitelja, da bude vazda zaštićena njegovom pomoći, te zasluži uživati vječne radosti. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s duhom Tvojim. Draga braćo i sestre, pokajmo se za svoje grijehe. Premda se nalazite u svojim domovima, pred ovim ekranima, možemo se pokajati za svoje grijehe, kako bi doista Bog nam oprostio ih, te kako bi se istinski odvratili od onoga što loše mislimo, govorimo i činimo, te kako bi iskusili Božje milosrđe, te i ovakav način molitve, koji ne može nikad biti nadomjestak istinskog sudjelovanja na svetoj misi, ipak svima nama može pomoći. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Ti si vazmenim otajstvom dao lijek našoj slabosti, prati nas uvijek svojom milošću i uvedi u savršenu slobodu, da u nebu uživamo radost kojoj je predokus uskrsno slavlje, po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje jedinstvo Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Amen. Čitanje djela apostolskih. Na dan Pedesetnice govoraše Petar Židovima. Pouzdano dakle neka znade sav dom Izraelov, da je toga Isusa, kojega vi razapeste, Bog učinio i Gospodinom i Kristom. Kad su to čuli, duboko potreseni rekoše Petru i drugim apostolima: što nam je činiti, braćo? Petar će im: obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime Isusa Krista, da vam se oproste grijesi, i primit ćete dar Duha Svetoga. Ta za vas je ovo obećanje i za djecu vašu, i za sve one izdaleka koje pozove Gospodin Bog naš. I mnogim je drugim riječima još svjedočio i hrabrio ih: spasite se od naraštaja ovog opakog. I oni prigrliše riječ njegovu i krstiše se, te im se u onaj dan pridruži oko 3000 duša. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
i vjerno su sva djela njegova. On ljubi pravdu i pravo, puna je zemlja dobrote Gospodnje. Puna je zemlja, puna dobrote Gospodnje. Evo, oko je Gospodnje nad onima koji ga se boje, nad onima koji se uzdaju u milost njegovu. Da im od smrti život spasi, da ih hrani u danima gladi. Puna je zemlja, puna dobrote Gospodnje. Naša se duša Gospodinu nada, on je pomoć i zaštita naša. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Puna je zemlja, puna dobrote Gospodnje. Alleluja, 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 alleluja. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Alleluja, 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 alleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Marija je stajala vani kod groba i plakala. Zaplakana zavire u grob i ugleda dva anđela u bjelini kako sjede na mjestu gdje je ležalo tijelo Isusovo, jedan kod glave, drugi kod nogu. Kažu joj oni: ženo, što plačeš? Odgovori im: uzeše Gospodina mojega i ne znam gdje ga staveše. Rekavši to, obazre se i ugleda Isusa gdje stoji, ali nije znala da je to Isus. Kaže Isus: ženo, što plačeš? Koga tražiš? Misleći da je to vrtlar, reče mu ona: Gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga ostavio i ja ću ga uzeti. Kaže Isus: Marijo. Ona se okrene, te će mu hebrejski rabuni, što znači učitelju. Kaže Isus: ne zadržavaj se sa mnom, jer još ne uziđoh Ocu, nego idi mojoj braći i javim: uzlazim Ocu svomu i Ocu vašemu, Bogu svomu i Bogu vašemu. Odrekle Marija Magdalena i navijesti učenicima: vidjela sam Gospodina i on mi je to rekao. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, Marija kod groba stajala i plakala. Zašto je plakala? Je li joj Isus išta bio u rodu? Nije joj bio ni brat, ni otac, ni muž, ali i bio joj sve. Ona koja je bila osuđena na smrt, dovedena predan, on koji je bio sebe predstavljao
glavnim zastupnikom Božje riječi, koji je o sebi govorio kao Sinu Božjem. Oni koji su je doveli predanj bili su uvjereni kako će je osuditi i on na smrt. Jer takve koje bi uhvatili u preljubu sudili bi na smrt kamenovanjem. Ne samo što je nije osudio, nego je spasio. Jedina osoba koja ju je razumjela, jedina osoba koja ju je shvatila, jedina osoba koju ju je prihvatila, jedina osoba koja je o njoj svu istinu znala, u njegovim očima nije postala niti truna manja nego što je bila prije toga. Dokle oni ljudi koji se je nagovarali na grijeh, koji se je držali u grijehu da bi opravdali sebe, svoju revnost za zakon, da bi ispred drugih ljudi bili čista obraza i lica, tražili su njezinu smrt. Izgubiti takvu osobu koja je spašavala čovjeka od smrti i najveće griješnike, za njih se zauzimala, proglasiti zločincem i osuditi na smrt i na koncu konca ubiti. Zar ona osoba koja je tako što iskusila u svom životu nema razloga za plakat? Mariju je na grob dovela ne vjera u uskrsnuće, nego je dovela njezina ljubav prema Isusu Kristu, prema osobi koju je ona poznavala. Draga braćo i sestre, i mi vrlo dobro znamo, kada dođemo na grobove svojih milih i dragih, što se u nama probudi. Zato smo im podigli mnogima spomenike i to velebne spomenike od raznih vrsta kamena. Ukrašavamo im grobove cvijećem, svijećama, svijeće palimo, pa dođemo i nekad i nakratko se i pomolimo, ali ne vrijedi to, draga braćo i sestre, puno. Na grobovima svojih milih i dragih trebamo poput Marije Magdalene zastati i stati i razmišljati. Mnoge slike svetaca prikazuju nam kako su sveci držali pokraj sebe, uza se, uvijek neku lubanju. Da ih ta lubanja posjeća na prolaznost ovoga života. Međutim, mi se s tim ne želimo ni susrest. I zato brže bolje pomolimo se na grobovima svojih milih i dragih i bižimo što dalje. Vraćamo se u svoju svakodnevnicu, svojim obvezama, od svojih silnih obveza i dužnosti. Nemamo vremena zastati na grobu onih za koje kažemo da ih volimo. Kad bismo malo više zastajali na grobovima svojih milih i dragih i kad bismo malo više razmišljali pogotovo o tome zašto smo bili takvi prema njima ili onim prema nama, te se potrudili shvatiti što smo činili ili što su nam činili, uvjeren sam da bismo promijenili i odnos svoj
prema živima. Međutim, nemamo vremena za svoje pokojne, a onda nemamo vremena ni za svoje žive. Gone nas naše obveze i naše dužnosti i letimo. I zato se često ne snalazimo u vremenu i prostoru. Osobito kada se nađemo teško bolesni na smrtnoj postelji ili u smrtnu postelju, ne znamo ni što ćemo reći, ni kako ćemo se vladat, ni ponašat. Ne znamo ništa, izuzev toga što ćemo bespomoćno plakat. Gdje je ta vjera uskrsnuća? Mariju Magdalenu dovede ljubav prema Kristu. Na grob, njegov grob. Ali na tom grobu susrela je uskrsloga Krista. Našla je onoga koga je mislila, za koga je mislila da je mrtav. Sad je najednom susrela jednu sasvim drugu osobu, osobu koju joj više nikada nitko neće moći oteti i uzeti. I mi smo napravili tom Kristu velebne crkve, napravili razna svetohraništa svih mogućih umjetničkih načina, izraza, obložili ih unutra pogotovo plemenitim metalima, na poseban način pozlatili ih iznutra, kupili razne zlatne kaleže i plitice, a tražili to Kristo od nas. Tražili naši mrtvi od nas te velebne spomenike, a za njih nemamo kad ni stati s njima, popričat s njima, porazgovorati se s njima. Ne traži Krist od nas ni velebne crkve, ni zlatno posuđe, ni zlatna svetohraništa, traži naša srca. Ne možemo staviti svoga ljubljenoga u svoje srce ako s njime ne stojimo i ne pričamo. Ne možemo Krista staviti u svoje srce ako smo se zadovoljili s tim što smo se pomolili, došli u crkvu, jedva čekali istrčati iz nje. To ne rađa vjerom. Vjerom rađa kada s ljubavlju prilazimo kako pokojnima, tako i živima, tako i samom Bogu. Koliku je hrabrost imala Marija Magdalena? Nismo ni svjesni. Svi oni koji su bili u manjini, u ratnim okruženjima, mogu to sebi posvijestiti. Evo, ovo je godine 60. obljetnica blaženog Alojzija Stepinca, kojemu tobože, ne tobože, nego kojemu predbacuju da je malo učinio za spasenje drugih. A komu to predbacuje? Oni koji su sve učinili da ti drugi stradaju. Oni koji su i učinili da on ne može ni djelovati. Ti mu to predbacuju. Pozivaju ga na odgovornost oni koji su uzeli oružje u svoje ruke, ubijali i na takav način režimskim slugama dali za pravo da ubiju nevine. I to se dan danas događa. Oni koji vitlaju mačevima,
koji vitlaju oružjem, oni će uvijek pozivati da ljudi mironosci ne čine dovoljno za ovaj svijet. A ne smijemo ni spomenuti što se događa u ovom svijetu. Zabranjuje nam se i spomenuti što se događa u ovom svijetu, a od nas se traži da se zauzmemo za ovaj svijet. To su napravili i blaženom Alojziju Stepincu, i upravo kada nije uspio ostvariti sve ono, dakle spasiti sve one zbog koji su ti stradali, zbog koji su ti ubijeni, oni su ga proglasili ni manje ni više nego zločincem. Draga braćo i sestre, ova žena bila je neustrašivo hrabra. Ljubav prema Kristu nije je spriječila da izloži se i smrtnoj pogibelji. Što nas vodi kroz naš život? Vodi li nas ljubav? Ili nas vodi karijera? Ili nas vodi dodvoravanje, vlastiti uspjeh, vlastita sigurnost? Što nas vodi? Svetog Antu sigurno nije vodila karijera, Svetog Antu sigurno nije vodio uspjeh, Svetog Antu nije sigurno vodila sigurnost, Svetog Antu nije vodilo ništa drugo u životu nego ljubav prema Isusu Kristu. Mi se nalazimo danas, nažalost, u takvoj situaciji gdje neki žele prikazati ovo stanje u kojem se nalazimo nečim normalnim. Draga braćo i sestre, ako je ovo normalno, ja sam nenormalan. Recite mi, kome ja mogu podijeliti sakramenat svetog krštenja na ovakav način pristupa svetoj misi? Kome ja mogu podijeliti sakramenat bolesničkog pomazanja na ovakav način? Komu ja mogu podijeliti vjenčanje na ovakav način, svetu potvrdu na ovakav način, ispovjed na ovakav način? Čovjeka niti vidim, niti čujem, a žele me uvjeriti kako je ovo nekako dobro. U svemu čovjek može naći dobro. I u svemu postoji dobro. Ali je velika razlika između dobra i dobra. Velika je razlika učiniti minimum i učiniti maksimum. Ovo je što mi činimo danas minimum minimuma. Nije nam se omogućilo da učinimo maksimum. Zato, draga braćo i sestre, sve vas pozivam, ja sam duboko svjestan, ne postoji crkva bez naroda. Bez naroda ne postoji crkva. To je mrtva crkva, to je mrtvi Krist. Krist koji je osičene glave, ne samo razapet na križ, nego su mu i glavu osikli. Zato svim skupa molimo Boga da nam da snage što prije izići iz groba i što prije susresti se s uskrslim Kristom, kako bismo mogli naći svoj mir, svoju radost i na koncu konca biti vjerni svjedoci Isusa Krista na ovoj zemlji, poput svetog Ante,
poput blaženog Alojzija Stepinca, poput Svete Marije Magdalene. Amen. Pomolimo se Gospodinu koji nas je obradovao uskrsnućem svoga Sina. Utješi svoju crkvu, Gospodine, obećanjem vječnog života, u žalostima i nerazumijevanju svijeta molimo te. Gospodine, usliši nas. Ohrabri novokrštene, u zajedničkom hodu s uskrslim Isusom, koga su odabrale za svoga vođu i učitelja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daruj, Gospodine, svim ljudima milost obraćanja, da se oslobode grijeha i pođu putem spasenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ucveljena srca žena i majki uli nadu, da će se susresti sa svojom preminulom djecom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Nama, okupljenima, ovo zajedništvo na ovoj svetoj misi, daruj snage da posvjedočimo kako Isus živi za ljudsku sreću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Prati svojom milošću, Gospodine, naše molitve i učvrsti nas u nadi da ćemo i mi uskrsnuti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovni si, Gospodine Bože, svoje svijeta Tvoje daruješ milosti, prenosim dušu, svoju Bogu vjeku. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodine, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, naše prinose. Pomozi da sačuvamo što smo dobili i postignemo što si pripravio o Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca Imamo kod Gospodina. hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno Tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito ovo svečanije slaviti kada je Krist žrtvovan naše vazmeno janje. On je naime pravo janje koje oduze grijehe svijeta. Svojom je smrću uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, kličući bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana u visini. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti.
Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Rajnerom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji su našom nadu iskrsnuća i svi koji preminuše Tvom smilovanju prevedi iz svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudjenici vječnog života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim začnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli Tvoje ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristo i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Draga braćo i sestre, jednom zgodom kad smo mi bili bogoslovi, onda smo davali muku na jednoj župi i tamo našao se jedan čovjek koji je malo više popio i kad je vidio Judu da hoće izdati Isusa, onda mu je počeo psovati Isusa, di će on izdati našega Gospodina i Spasitelja. Ova situacija danas nekad mi tako izgleda, gdje pojedine osobe koriste upravo ovu situaciju da bi psovali ono što žele obraniti i sačuvati. Neka nam doista se mogući Bog prosvijetli razum. Neka nam prosvijetli razum. Da ono što želimo sačuvati nikad ne zaboravimo da trebamo ljubiti. Jedino s ljubavlju možemo to spasiti. Ne samo spasiti kroz ovu situaciju, nego i osnažiti. Tako da ćemo iz ove situacije izići još jači, hrabriji, svjesniji sebe kao ljudi i sebe kao vjernika. Na tu nakanu molimo molitvu Gospodnju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svajdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše,
kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da budemo vazda s pomoću Tvoga milosrđa i slobodno od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. I s duhom Tvojim. Pružite znak mira jedni drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božijeg, evo onog koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Molimo se. Svemogući Bože, usliši naše molitve, dao si nam savršenu krsnu milost, osposobi nas da zaslužimo vječno blaženstvo o Kristu Gospodinu našemu. Amen. A sad ćemo izmoliti molitvu za proglašenjem svetim blaženog Alojzija Stepinca. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženoga Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da ti služi kao navjesitelj i branitelj istine i kao hrabri svjedok vjernosti crkvi. Poslušan Tvojoj riječi i vođen duhom Tvoje ljubavi, zauzimao se za siromašne i obespravljene, ostavio nam je divno svjetlo čiste savjesti, pouzdanja u Tebe i ustrajnost u trpljenju. Ponizno Te molimo da nas obdari svojom radošću,
te blaženoga Alojzija ubrojiš među svece sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i uteći se njegovom moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. Po njegovim molitvama jačaj proročki glas crkve, koji širi nadu dolazak Tvojega kraljestva, praćen blizinom i utjehom blažene djevice Marije, majke i kraljice vjernoga Ti naroda, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Draga braćo i sestre, kao što znate, skupljali smo kruh Svetog Ante s naznakom za one koji su pogođeni potresom i koronom virusom. Na naš PayPal račun stiglo je još 90 eura, to znači sad imamo 3635 eura. Još su mi dali 300 eura, to znači da sada na rukama imamo 4462 eura i 65 centi, a se ukupno 8097 eura i 65 centi. U petak svetu misu, sveta misa bit će u 19 sati, premda vaše praćenje kod ekrana nije ono što bismo mi htjeli, ali i to vam može pomoći da bi se sačuvali pobožnost i vjernost Bogu, crkvi i svome narodu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. I još jednu stvar koju sam zaboravio reći, sve do Svetog Ante možete uplaćivati na ovu naznaku za pogođene potresom i one koje je koronavirus upropastila. Hvala vam unaprijed na svakom vašem daru. Idite u miru. Bogu hvala. Hvalji si Marija. Vazaj si Marija. Alleluia.